kamena, zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika Medulina. Vrčevan ti pogled krasi Cintinere do Kaštela. To je slika Pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Medulina, selo moje, i po svitu o tebi govore. Dobro večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u ovo tjedno izdanje Medulinske kronike u koje donosimo. Predstavljen nacrt lokalnog programa djelovanja za mlade za iduće 4 godine. Načelnik općine i zamjenik predsjednice Savjeta mladih potpisali Europsku povelju o radu s mladima. Čelnici općine povodom Međunarodnog dana žena posjetili zaposlenice COVID odjela Opće bolnice Pula. U tijeku radovi na realizaciji niza infrastrukturnih projekata u općini. Bili smo na danima otvorenih vrata novoosnovanog košarkaškog kluba Medulin. Više o najavljenim događajima i temama u minutama koje slijede. U vatrogasnom domu u Medulinu ovoga je tjedna javno predstavljen prijedlog lokalnog programa za mlade općine Medulin za razdoblje od 2021. do 2025. godine, koji donose smjernice, ideje i aktivnosti uključivanja mladih u društveni život zajednice. Došao je taj trenutak gdje moramo još zadnje na tome snage ubaciti taj lokalni program djelovanja za mlade. Na fokus grupama smo bili jako aktivni, sudjelovali smo i u raspravama, davali smo puno konkretnih i dobrih prijedloga. Sad je vrijeme da to se preko pomoću Helge predođemo tu taj lokalni program djelovanja za mlade i bacimo se na posao. Riječ je o strateškom dokumentu kojeg bi se trebala držati općina u svrhu realizacije zadanih programa i projekata te njihovog uvrštavanja u općinski proračun. Pred vama je, rekao bih, nova verzija lokalnog programa za mlade. Evo, imao sam tu čast, zadovoljstvo, sreću, kako god, sudjelovati u svim fokus grupama i dobio sam, po mom osobnom mišljenju, dobru sliku u biti što mladi žele. Sigurno da to nije sve ono što mladi žele, jer je upravo i nekakav rezultat fokus grupa bio i taj da je općenito komunikacija između donosioca odluka i mladih ta koja se treba poboljšati i da u biti ukoliko je ona obostrana da će onda jednostavno i rezultati biti najbolji. Posla nas jako puno čeka, evo malo prije, neposredno prije smo imali i sastanak Savjeta mladih i tamo sam rekao da je u biti vrlo bitno međusobno povjerenje. Da bi uopće mladi stekli povjerenje u donosioce odluka, dakle i mi moramo biti ozbiljni tome, pristupiti maksimalno koncentrirano, profesionalno i jednostavno pokušati stvarno realizirati sve ono što si zacrtamo lokalnim programom. Ako nešto nećemo realizirati, vjerojatno će se i to desiti, pa nešto jednostavno iz nekakvih viših razloga neće moći biti ostvareno, onda to isto tako moramo dobro iskomunicirati i možda naći nekako alternativno rješenje, plan B ili nekako alternativni program onoga što možda nismo uspjeli realizirati, ali u svakom slučaju vrlo je bitna ta konzistentnost u komunikaciji i u realizaciji samog programa. Napravljen je u okviru projekta Mladi za Medulin djeluje lokalno uz europsko financiranje iz programa Erasmus+. A na njegovoj izradi radila je ravnateljica Zaklade za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva koja ga je i predstavila. Sa terena smo skupljali i probleme koje mladi imaju i njihove prijedloge, slušali njihove ideje što bi trebalo napraviti. Tako da je bilo dosta posla, ali mislim da je vrijedilo, zato jer smo zaista realnu situaciju i snimili i predložili u ovom jednom strateškom dokumentu koji će sada zaista obuhvaćati dosta, dosta aktivnosti koje se trebaju provesti do 25. godine. Podijeljen je na 10 područja, od kojih su 3 najvažnija, istaknula je ravnateljica zaklade. Posao, svakako, i financijska stabilnost i sigurnost, stambeno pitanje,
i naravno zabava i taj jedan društveni sadržaj koji treba pomoći da život na području općine Medulin bude još bolji mladima. Kada je riječ o stambenom pitanju i politici kao najvažnijem segmentu u cilju zadržavanja mladih na području općine, načelnik Goran Bujić istaknuo je da općina Medulin zbog visokih cijena zemljišta, razvoja turizma i tržišta nekretnina nema mogućnosti da na svom području, po uzoru na neke druge jedinice lokalne samouprave u Istri, kao što je primjerice općina Bale, da mladima zemljište za gradnju kuća za stanovanje za 1 kunu. Općina Medulin nema dovoljno resursa za rješavanje, ne znam, 50-ak kuća za odmor, odnosno kuća za stanovanje, koje su potencijalno i kuće za odmor, što je isto jedan od problema samog tog načina poticanja mladih da ostanu u općini Medulin, ali ono što možemo definitivno je izgradnja POS-ovih, odnosno poticajne stanogradnje, poticajnih stanova, gdje bi općina Medulin mogla onda na jednom zemljištu, recimo većem vlasništvu općine, izgraditi jedan niz stanova za mlade koji će po točno određenim kriterijima onda stanove moći kupiti po vrlo povoljnoj cijeni. To je nešto na čemu možemo raditi, što je u biti već razrađen projekt u drugim dijelovima Republike Hrvatske, pa i u Puli, i nema razloga da i općina Medulin na takav način ne provede sličan projekt. Na predstavljanju programa bili su i mladi s područja općine. Čini mi se odlična ideja i bitno je samo kako će se sprovesti. Znači, studiram rad s mladima u Engleskoj, što je isto jedan bitan čimbenik, i tako da nekako mogu i ocijeniti, mislim subjektivno, na koji način da li ovo zapravo funkcionira kako bi trebalo, i stvarno u teoriji za sada da. I ono što kažem, evo, vidjet ćemo kako će se to sve realizirati. U planu nam je čak i nekakva udruga za mlade koja bi pomogla u rješavanju ovih svih nekakvih problema ili potreba. I to je to, vidjet ćemo kako će se sve dalje odviti. Među mladima se čulo da je osim donošenja programa vrlo važno motivirati mlade koji su u pojedinim naseljima prilično neaktivni i nezainteresirani. A treba ih i naučiti da budu motivirani, odnosno treba ih naučiti da budu uključeni. I to je sad jedan dvosmjerni, ja da tako kažem, proces koji treba i kroz različite sadržaje koji nisu striktno vezani niti za politiku, niti za neke važne, ozbiljne stvari, nego mogu biti neformalnog sadržaja, zabavnog karaktera, čisto da se malo mladi okupljaju i druže, i onda iz tih nekih neformalnih okupljanja, druženja mogu izaći zaista lijepe stvari vani. Tako da je, definitivno uloga loptica u tom smislu motivacije mladih i uključivanja mladih je na općini Medulin. Prijedlog lokalnog programa za mlade za iduće 4 godine može se pogledati na internetskoj stranici općine Medulin, a javno savjetovanje o istom traje do 15. ožujka, do kada je moguće uputiti prijedloge, sugestije i primjedbe. Voljela bi da imamo feedback, da barem nekoliko prijedloga dobimo nazad, razmišljanja i možda čak i neslaganja, to bi bilo super, tako da vidjet ćemo. Nakon savjetovanja, lokalni program za mlade ide na usvajanje u općinsko vijeće. A krajem prošloga tjedna u općinskoj vijećnici u Medulinu načelnik Goran Bujić u prisustvu zamjenika predsjednice Savjeta mladih općine Medulin Sandra Radoševića potpisao Europsku povelju o radu s mladima na lokalnoj razini. Riječ je o dokumentu koji predstavlja referentni okvir za svakodnevni rad s mladima, te služi kao poveznica između politike i prakse rada s mladima, a cilj mu je pridonijeti daljnjem razvoju rada s mladima na lokalnoj razini. Radi se o projektu Europe Goes Local, koji je, dakle, na razini Europske unije u biti najveći projekt posvećen mladima, i mi smo, evo, zajedno sa 22 zemlje članice Europske unije priključili se projektu i, dakle, želimo odrediti određene postulate po kojima ćemo postupati kako bismo jednostavno poboljšali kvalitetu života mladih na našem području, a i ovime inače udovoljavamo isto tako uvjetima kako bismo postali grad mladih, dakle dobili certifikat grada mladih. Doduše još nismo grad, ali jednog dana ćemo očito morati pristupiti i toj razini uređenja jedinice lokalne samouprave u smislu da postanemo grad, kako bismo dobili i taj certifikat. Dakle, to je još jedan argument tome da općina Medulin teži, da ima puno pravo težiti tome da postane grad. Sandro Radošević zahvaljuje načelniku na potpisanoj povelji,
a što mladi od nje očekuju, ističe. Očekujemo puno, nadamo se da će se svi projekti koji su u planu za mlade realizirati. Poznavajući našeg načelnika i općenito strukturu općine Medulin, mi za dosta ga i hoće. Mi smo tu da pomognemo što više možemo i da se normalno ti projekti realiziraju. Povodom Međunarodnog dana žena, načelnik općine Goran Bujić i predsjednik općinskog vijeća Dražen Mišković posjetili su zaposlenice COVID odjela Pulske opće bolnice. Načelnik je u svijeće i prigodne darove zahvalio svim liječnicama, medicinskim sestrama, fizioterapeutkinjama, servirkama, spremačicama i drugom tehničkom osoblju koji su proteklih godinu dana ulagali znatne napore u liječenje bolesnika oboljelih od koronavirusa. Predsjednik vijeća pridružio se zahvalama i čestitkama za Dan žena te ponudio daljnju pomoć u nabavi opreme, potrošnog materijala i sl. Glavna sestra COVID odjela zahvalila se na čestitkama i uručenim darovima te istaknula da, iako je epidemiološka situacija dobra, nema mjesta opuštanju te pozvala građane da se pridržavaju mjera. Podsjećamo da je općina Medulin prošle godine donirala Zavodu za javno zdravstvo Istarske županije 100.000 kuna radi nabavke laboratorijskih testova kojima se dijagnosticira, odnosno potvrđuje koronavirus, kako bi se što veći broj građana testirao te na taj način epidemija držala pod kontrolom. Posjet je bila simbolična zahvala svim zaposlenicama u zdravstvenom sustavu, ali i svim ženama koje su na bilo koji način bile uključene u borbu s epidemijom, te koje su radeći svoj redovan posao bile izloženije mogućnosti zaraze virusom od znanstvenica na razvoju cjepiva, liječnica, medicinskih sestara, spremačica, profesorica, učiteljica, odgajateljica, zaposlenica u trgovinama, benzinskim crpkama, vatrogaskinjama, vozačicama u javnom prijevozu, novinarkama, policajkama i drugima, a koje su nam omogućile da nam novo normalno bude što normalnije. U Medulinu su u tijeku radovi na dva kapitalna projekta izgradnji prometnice Munida Katikulić i proširenju medulinskog groblja Sveti Križ, koji se odvijaju planiranom dinamikom. Radove ovih dana obišao prvi čovjek općine, načelnik Bujić sa suradnicima. Medulinsko groblje drugo je po veličini u općini s blizu 800 ukopnih mjesta. Zadnje proširenje Medulinskog groblja izvedeno je prije 20 godina, tako da evo, zaista je bila nasušna potreba zbog nedostatka jednostavno ukopnih mjesta izgraditi ovaj novi dio Medulinskog groblja. Evo, nalazimo se na čestici u vlasništvu općine Medulin veličine 1134 metara kvadratnih. Dakle, na ovom prostoru će se izgraditi 408 novih ukupnih mjesta, od toga 72 ukupna mjesta za jednog pokojnika i 51 grobnicu za po 6 ukupnih mjesta te jedan kolumbarih za 30 niša za urne. Velika je zainteresiranost naših sumještana, zahtjeva jako puno već i predano, tako da će se vjerojatno jako brzo i rasprodati sa ta grobna mjesta, pa sigurno da je interes jako veliki i morat ćemo razmišljati dalje o novom nekom proširenju ili na novoj lokaciji. Vrijednost investicije je 2,5 milijuna kuna s PDV-om. Radović je izvođač pazinsko poduzeće Vladimir Gortan, trebali bi biti okončani do početka turističke sezone. U punom zamahu su i radovi na izgradnji obližnje prometnice koja će povezati dva medulinska naselja, Munidu i Katikulić, a imati će i odvojak za pristup groblju. Jedan veliki infrastrukturni projekt u Medulinu, prometnica dužine 526 metara, širine 8,5 metara, dakle trup prometnice plus obostrani nogostup sa LED javnom rasvjetom, sa naravno fekalom odvodnjom, vodovodnom mrežom, oborinskom odvodnjom, i ovo je u biti jedna cesta koja će rasteretiti djelomično centar Medulina kada bude spojena sa Ližnjanskom cestom. S time da u dogovoru sa mještanima i stanovnicima razmatramo upravo trasu nastavka ove same dionice. Trenutno će ova dionica služiti u biti ovom dijelu naselja kako bi jednostavno imali modernu infrastrukturu koju do sada
definitivno nisu imali. Evo, okruženje škole i novog vrtića zaista i zaslužuje jednu ovakvu modernu prometnicu sa kompletnom komunalnom infrastrukturom. Jako bitan i najbitniji možda projekt u ovoj godini da se dva naselja Munide i Katikulić spoje, da se malo rastereti promet kroz Medulin. Ova prometnica je bila dosta zapuštena, sad će konačno i naši sumještani na ovom dijelu dobiti jednu kvalitetnu i dobru prometnicu. Vrijednost ove investicije je 4,6 milijuna kuna s PDV-om. Izvođač radova je pulsko poduzeće Cesta. Oni bi prema ugovorenom roku trebali biti dovršeni također pred početak turističke sezone. Uz to u Medulinu je dovršen i jedan manji projekt, a to je uređenje nogostupa u crku Svete Agneze. Zaista nije velika vrijednost, 12.000 kuna smo uložili u popločavanje tlakavcem ovog nogostupa, međutim, evo, dobili smo jako velike pohvale, odobravanje mještana, župljana i u biti projekt je značajniji od onog, dakle, koliko je sredstava uloženo u njega. A osim toga, naravno, ovo nije sve što je uloženo u okolišu crkve i u samoj crkvi. Evo, u protekle dvije godine, evo, i naši mještani i žitelji i župljani mogu vidjeti kako se crkva Svete Agneze definitivno proljepšala i živi novu mladost, dakle obnovljena je kompletna vanjska fasada, obnovljeni su i krovovi zvonika, obloženi bakrom, osim toga isto tako obnovljena je unutra u potpunosti, dakle i instalacije i naravno i unutarnja fasada, čak i jedan dio namještaja. Idući korak koji je u planu prema najavama načelnika je uređenje okoliša crkve zajedno s Medulinskom župom. Na području naselja Banjole ovi su danas započeli radovi na izgradnji biciklističke staze Kamik Monte Kope, a trenutačno se radi na dionici Mušoga Volme. Krajnji cilj je povezati Kamik i Premanturu. U ovoj dionici radimo biciklističku stazu dužine 500 metara, u budućnosti će ta staza biti duljina otprilike 3 km. Širine je 2,5 metra i evo, zasigurno će biti jako dobro posjećena i od strane biciklista, ali i djece koja idu u školu na autobus, biciklom u školu i slično. Vrijednost radova je 600.000 kuna, a rok njihova dovršetka je polovica travnja. Izvođač isti su Istarske ceste. Nova biciklistička staza pridonijet će i razvoju cikloturizma, koji je vrlo popularan u zemljama zapadne Europe i koji se pokazao kao jedan od glavnih aduta produljenja turističke sezone. Na području općine Medulin pokazala se potreba upravo cestovnog povezivanja biciklističkim stazama, dok je onih koje su označene kao brdske 100 km. Kada riječ je o prometnoj infrastrukturi, u susjednom naselju Pješčanoj Uvali uvedena je nova regulacija prometa, te su postavljeni novi stupići na jednom od nogostupa, čija je vrijednost 15.000 kuna. Nije veliki projekt, ali jako značajan za Pješčanu Uvalu, pogotovo za promet u mirovanju u ljetnim mjesecima. Evo, postavili smo stupiće uz nogostupe, dakle u prvom ogranku, početku devetog ogranka, još nakon sanacije nogostupa s moje desne strane slijede isto tako postava stupića. Imat ćemo jedan kontinuitet, dakle spoj prvog i devetog ogranka preko rive sa organiziranim parkingom i očekujemo da više neće biti takvih prometnih gužvi i čepova koji su se dešavali upravo zbog neregularnog parkiranja koje jednostavno nije moglo biti bolje organizirano zbog dvosmjernog prometa. Sada imamo jednosmjerni promet. Evo, planiramo i novi asfaltni sloj u devetom ogranku, naravno sa horizontalnom signalizacijom. A osim toga, isto na ulazu u plažu, dakle imamo u planu izmještanje rampe nekih 20 metara prema dole prema pješačkoj zoni i s druge strane otvaranje jednog novog parkinga s lijeve strane, dakle gdje ćemo dobiti nekih 20 parkirnih mjesta. Tako da u svakom slučaju do turističke sezone imat ćemo puno organizirani sustav parkiranja, dakle u samom centru Pješčane Uvale nego što smo to imali do sada. Nakon što su u prošle godine općina Medulin, predškolska ustanova, dječji vrtić Medulin te LAG Južne Istre uložili znatna financijska sredstva u iznosu od oko 900.000 kuna u adaptaciju i opremanje vrtića Vinkuran, ove godine nastavljeno uređivanje ulaza u vrtić. Tako je ovih dana okončana sanacija ogradnog zida vrtića,
a idućih dana postavit će se novi portun na ulazu u dvorište objekta. U obilasku radova bili su načelnik općine Medulin i ravnateljica predškolske ustanove Dječji vrtić Medulin. Već niz godina ovaj niz imao je, kako je bio i stari, dotrajao, imao je tendenciju i pasti, bio postajao je opasan i razmišljali smo kako na najprimjereniji način to rekonstruirati. Evo, kao što možete vidjeti, odlučili smo se zadržati onaj autohtoni izgled koji od starine imaju ovi zidovi u Vinkuranu, još dok je ovdje djelovala škola. U zadnjih mjesec dana uspjeli smo dakle rekonstruirati zid i evo u očekivanju smo ograde i glavnog portuna za ulazak u vrtić, koji će uz ostalo biti opremljen i centralnim zaključavanjem, tako da ćemo biti sasvim sigurni vezani uz ulaz i izlaz djece. Vrijednost investicije je blizu 60.000 kuna. Nastavlja se i rekonstrukcija dječjeg vrtića Premantura. Nakon što je obnovljeno kompletno krovište zgrade vrtića, prostor u staru šternu te dio fasade. I sada je namjera okončati cjelokupnu fasadu. Trenutno smo u očekivanju dozvola za prekop ceste kako bi se mogli izvesti radovi izmještanja dalekovoda i zasigurno krećemo isto u tu investiciju. U susjednom naselju Banjole, Uvali i Portić, ovih su dana okončani radovi na rekonstrukciji dijela obalnog zida. Jedan isto mali, ali značajan projekt, dakle 20 metara obalne šetnice, dakle jednostavno vezovi su bili već nesigurni, obala je bila urušena, to je sve skupa sanirano, sigurni su vezovi, postavljene nove vitice, izgrađen novi obalni zid i obalni zidić. Vrijednost radova iznosila je 35.000 kuna s PDV-om, a izvođač radova bila je pulska tvrtka Murgons. Košarkaški klub Medulin, koji je nedavno osnovan, organizirao je ovoga tjedna u dvorištu Medulinske osnovne škole dr. Mate de Marin dane otvorenih vrata, na kojima su održani besplatni treninzi za svu zainteresiranu djecu. Osnivač kluba je profesionalni košarkaš Vedran Pušić, koji se nakon završetka košarkaške karijere odlučio baviti trenerskim poslom. Sa Turom sam se doselio u Medulin i ideja se nametnula sama po sebi, pošto znamo da Medulin nije imao košarkaški klub, a prije dvije godine su dobili ovu novu lijepu dvoranu i eto, tako došlo do ideje u stvari. Kakvi su planovi dalje? Pa planovi su danas i u petak, imamo te dan otvorenih vrata i vidjet ćemo šta se skupi djece, da napravimo nekakvu selekciju, da djeca dođu vide sa roditeljima kako radimo, da se malo podružimo, da oni treniraju, pa ćemo vidjeti za dalje. Na prvi je trening došlo 20 djece osnovnoškolskog uzrasta. Neke od njih pitali smo što ih je privuklo košarci. Fora mi je trenira košarku, vidim kako je zabavno i upoznat ćemo više prijatelja i tako. Planiraš dalje dolaziti na treninge? Molim? Planiraš dalje dolaziti na treninge? Pa vidjet ću. Ova dva besplatna treninga, pa ću vidjet. Ja ću isto malo probati i htio sam malo probati da ne sjedim na kauču i igram igricu. Inače, voliš košarku? Pa ponekad i dođem igrati. Što ti se ovako sviđa najviše u košarci? Pa vođenje, bacanje i te stvari. Imaš neki igrač koji ti se ovako posebno sviđa? Ne znam baš neke, jer treniram inače nogomet, pa ne znam baš. Ja isto. Ali možda sad pređete na košarku? Pa ne, mogu ja oboje trenirati. Jedno sam trenirao 4 sporta. Pa da, i to ti je najbolji? Nogomet. Evo, reci mi, što ti očekuješ? Pa da će biti zabavno na treninzima, da ću više prijatelja upoznat. Prvi put inače ovdje si sa košarkom? Da. Šta ti se čini ovako košarka kao igra? Je zanimljiva? Je, zanimljiva me kada vodim loptu, zabijem košarka i tako. Kako idu šutevi? Trice? Trice baš i ne. Okej, radimo
Djeca su na prvom treningu koji se odvijao pod reflektorima vježbala osnove košarkaške igre za koju su zanimanje pokazali i dječaci i djevojčice. O njihovom daljem interesu ovisit će i formiranje pojedinih kategorija, nakon čega se otvaraju mogućnosti i za službena natjecanja. A s obzirom da nova sportska dvorana uz Medulinsku školu pruža odlične uvjete kao i vanjsko igralište, to bi moglo potaknuti veći interes kod djece za košarkaški klub Medulin i bavljenje košarkom, koja je uz nogomet jedan od najpopularnijih timskih sportova. Bilo to sve, poštovani gledatelji, u Kronici. Ako ste što god propustili, emisiju možete pogledati na našem portalu tvnova.hr, a mi se u novom izdanju Medulinske kronike vidimo ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Hvala na pozornosti i doviđenja. Selo moje i po svitu o tebi govore.